Pozdrav svima, ja sam Katarina Vakarić, maturantica gimnazije Vukovar, pohađam općinsku. Dobar dan, ja sam Mara Šijanović, učenica 2. razreda prirodoslovno-matematičke gimnazije. Ja sam Blanka Bočko, također idemo u 2. razred prirodoslovno-matematičke gimnazije. Ja sam Franko Kljec, učenik 2. razreda prirodoslovno-matematičke gimnazije. Ja sam Hrvoje Solar, učenik 2. razreda prirodoslovno-matematičke gimnazije. Osim što smo učenici Vukovarske gimnazije, živimo u najvećoj žitnici Republike Hrvatske, a također i dijelimo interes prema novim tehnologijama. Stoga smo se odlučili usmjeriti taj naš interes prema tehnologiji i izraditi tehnološko rješenje kojim ćemo doprinijeti ostvarivanju globalnih ciljeva održivog razvoja. U našem projektu Pametne poljoprivrede koja se temelji na IoT-u izrađen je sustav za praćenje polja i njihovih usjeva. Uz pomoć tih senzora koje imamo za svjetlost, temperaturu, vlažnost tla i vlažnost zraka, poljoprivrednicima pomaže tako što mogu bolje pratiti kako će se razvijati usjevi i mogu prilagođavati se promjenama, tj. ukoliko im fali vlažnost tla, oni mogu poduzeti nešto povodom toga i biti sigurni da će im usjevi uspjeti. Uz to, ovi senzori su povezani na internet i registrirani su na IoT platformu PickingSpeed, pomoću bežičnog rutera dobivenog kroz projekt generacije NAV. Također, primjena ovih IoT senzora pomaže poljoprivrednicima u praćenju usjeva u stvarnom vremenu, što pomaže u osiguravanju točne količine vode i hranjivih tvari koje trebaju svakoj biljci u bilo kojem trenutku. A sve ovo znači manje otpada za okoliš uz maksimalnu proizvodnju hrane održivim metodama koje su dobre ne samo za životinje već i za nas ljude. Ovim prezentiranjem nadamo se da smo vam približili ovu pametnu tehnologiju te da ćete se nastaviti informirati u ovome smjeru. Hvala! Ali Sotin je znači... Sotin je super, Ima lijep Dunav, Iz Petrovac. iz Petrova. Kako je Petrovac? Super.